Ministarstvo prosvjete i kulture financirat će prioritetne sanacije obrazovnih ustanova na području Gradiške. Resorno ministarstvo podržat će i zahtjev Tehničke škole Gradiška i lokalne zajednice za uvođenje novog obrazovnog profila tehničar robotike u okviru dualnog obrazovanja kojim se stvaraju kadrovi potrebni privredi. Dogovoreno je na sastanku ministarke Natalije Trivić s gradonačelnikom Gradiške Zoranom Adžićem. Zato što ćemo kroz jedan međunarodni projekat vrlo brzo dobiti jednu CNC strug sa robotskom rukom gdje će zaista i profesori imati da vidjeti nešto novo, jer će biti teoretska obuka i praktična obuka profesora, a onda i đaka da zaista stvaramo te kadrove koji trebaju Gradiškoj privredi Republike Srpske. Mi želimo da djeca upisuju ona zanimanja nakon čijeg završetka srednjeg školovanja u srednjim školama mogu ili da uđu u posao, dakle da se odmah zaposle ili da nastave dalje obrazovanje u visokim školama s kojima će imati već dobre osnove za nastavak dalje. Jedan od dobrih primjera je i srednja tehnička škola ovdje u Gradišci,